Dobro jutro, 3 stupnja i eto nam kiše. Ja nepripremljena, nemam kišobran pa ću probati biti kratka jer ću inače biti mokra do kože. Mi smo na Zrinjevcu. Jedna informacija koja je meni zapela za oko jest ona da su uhvatili jednog Austrijanca koji je vozio čak 237 sitnih kilometara na sat na autocesti Bregana-Lipovac. Uhvatili su ga negdje tamo oko Novske i sad je lakši za otprilike 2000 kuna. A osim toga, sljedećih godinu dana u Hrvatskoj ne smije voziti B kategoriju vozila. No dobro, važna je informacije za one koji su u okolici Samobora. Naime, nakon što se pokazalo dobra praksa prikupljanje i razvrstavanje papirnatog otpada u Samoboru, u Lugu Samoborskom i na području Bregane, sada to počinje danas. Dakle, cijela ta akcija i cijeli taj projekt počinje danas. Svakog zadnjeg utorka u mjesecu trebali biste u Svežnjevima papirnati otpad odložiti pored svojih kontejnera i pored svojih kanti, kako bi ga onda nadležna služba zadnjeg utorka u mjesecu prikupila. Treba to napraviti tog zadnjeg utorka do 7 sati prilike. Danas i sutra održavaju se dani otvorenih vrata Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, zato mi i jesmo ovdje ispred palače Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti na Zrinskom trgu na broju 11. Biće zanimljivo, uvijek je veliki interes građana u ta dva dana, odnosno u toj organiziranoj akciji. Danas i sutra možete pogledati njihove prostore i sve ono što oni nude od 10 do 19 sati. Akademici i znanstvenici pokušat će vas uvesti u njihov svijet i prikazati vam sve ono što oni rade. Biće organizirana brojna predavanja, brojne zanimljive radionice, izložbe pa i koncerti. Ono što također možemo najaviti jest i smotra suvremenog talijanskog filma koja počinje također danas, održava se do nedjelje. Riječ je o selekciji 5 talijanskih filmova koji su umjetničkom i produkcijskom kvalitetom ostvarili značajan uspjeh kod publike. Filmovi su prevedeni na hrvatski, smotra traje do nedjelje, filmovi počinju inače u 19 sati. Ono što možete vidjeti jesu inserti iz filma Napulj koji starta večeras i otvara ovu smotru. Što drugo reći nego ci vediamo al Tuškanac i vidimo se za otprilike sat vremena s još jednom novom temom. Dobro jutro, mi smo u udruzi Babe, iako udruga se bavi i pomaže naravno savjetima i razno raznim drugim pomoćima i muškarcima i ženama. Danas smo ovdje na Selskoj cesti na broju 112, upravo zato što je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Pravna savjetnica udruge Babe, gospođa Jasminka Biloš je s nama. Vi u praksi razgovarate na tjednoj i na dnevnoj bazi sa svim ženama i sa svima onima koji su zlostavljeni. Koliko često vam se žene javljaju, odnosno koliko često prijavljuju to nasilje? Žene se vrlo često javljaju da bi se pritužile da su doživjele neki oblik nasilja fizičkog, psihičkog, ekonomskog, verbalnog. Međutim, činjenica je da na pitanje da li su to prijavile i koliko to dugo traje, vrlo često se događa da se to radi o nekom opetovanom nasilju koje traje duže vrijeme i da ga nisu prijavljivale. Jedan od razloga zašto žene ne prijavljuju nasilje, to je da se osjećaju same u tome, da nemaju podršku obitelji, nemaju podršku okoline koja ima saznanja o tome da bi mogli, da bi svjedočili, jer ljudi u principu izbjegavaju i ne žele svjedočiti i misle da se miješaju tuđe privatne stvari. A jedan od razloga je i što drže da je taj postupak dokazivanja vrlo težak, da su kazne koje se određuju nasilniku minorne, da se za teža i dijela nasilja izriču novčane kazne koje nisu efektne, nisu učinkovito pravno sredstvo, odnosno nije učinkovita zaštita i ne utječe niti na nasilnika da prestane sa nasiljem i da ga ponavlja, ne utječe i na druge da smatraju da se moraju suzdržavati od takvog oblika ponašanja jer ne drže da će dobiti neku težu kaznu. Naravno da obitelji, prijatelji, djeca trebaju biti tu kao pomoć. Međutim, ipak najveći dio posla ostaje na žrtvama koje moraju prijaviti nasilje i moraju se tim svojim slučajem dalje baviti. Tako je, da. Žrtva nasilja vrlo često smatra da je dovoljno da su nekome to rekli, da su to prezentirali u centru ili da su to rekli u policiji i dalje u stvari ne vrši kontrolu šta se sa tom prijavom dogodilo. Da li je centar pokrenuo neki postupak radi počinjenog nasilja, odnosno da li je
policija podigla optužni prijedlog ili kaznenu prijavu državnom odvjetništvu, zavisi o kakvom obliku nasilja se radi. I onda vrlo često prođe jedan dug period u kojem se nije dogodilo ništa, a oni ne znaju šta se sa njihovim predmetom uopće dogodilo. I vrlo često i ne znaju i kad i kome bi se obratili. Udruga im ovdje daje besplatne pravne savjete, znači na koji način se trebaju zaštititi, kome se obratiti, da li usmeno ili pismeno, i mislim da je uvijek preporučljivo da sve što prijavljaju trebaju pismeno prijaviti, jer onda o tome ostaje neki trag i može se izvršiti evidencija i kontrola šta se po njihovoj prijavi postupila. Za kraj sam, kada se mogu obratiti ovdje u udruzi Baba vama telefonski i kada mogu doći osobno? Na stranicama Baba je određeno kojim danom se daju usmeni i kada se daju konkretni pravni savjeti gdje se može doći naručiti određeni termin. Hvala u ime svih onih žene kojima ste već pomogli telefonski ili ovako uživo savjetima. Želim vam zapravo što manje rada, što manje posla, ako govorimo o ovom dijelu posla. Da, hvala. S nama je bila odvjetnica gospođa Biloše kao pravna savjetnica udruge Babe. Međunarodni je dan borbe protiv nasilja nad ženama. Teško je bilo što pametno usvrditi na kraju, nekako rezimirati cijelu ovu priču, ali informirajte se. Udruga Babe nalazi se na adresi Selska cesta 112, a svi vi koji ste pri internetu, ako trebate kakvu pomoć, potražite savjete i na njihovoj internetskoj stranici. Toliko od nas, lijep pozdrav!